Ako nekog pozivaš u neku stvar, moraš da živiš. Ako nekog pozivaš u islam, pozivaš ga u namaz i kažeš mu, brate, znaš ti koja je to blagodat obavljati namaz, to je smiraj, to je. Ako ti osjećaš taj smiraj, i ako ti živiš taj smiraj, i ako ti živiš tu skrušenost, i ako ti živiš taj spokoj, nadat se da će to da dopre do njegovog srca. Međutim, ne živjeti ništa od toga. Govori njemu, brate, ovo su ljepote islama, a u toj ljepoti ti nigdje sebe ne prodalaziš. U jednoj od njih ne uživaš. Kaže, ovo su ljepote islama. Što znači da su to stvari koje ako ja živim, u njima uživam, jer su ljepote. I lijepo mi je u tome. I ako mi je lijepo, ja se trudim da ti to prenesem na način kako mi je lijepo. A onda ako ti prenesem na način kako mi je lijepo, velika je vjerovatnoća da će to da dođe do tebe. I da će da to dođe do tvojeg srca. Međutim, ako je to formalna priča, da imam obavezu da tebi nešto ispričam, da imam obavezu da nešto kažem, da ja da dođem na neki skup da bi rekao nešto samo da bi se reklo i ništa više od toga i da tretiram teme koje sam ne živim, od toga nema mnogo koristi. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala ashabima dao ovu blagodat. Kad su pozivali ljude, imali su toliko jak uticaj na čovjeka koji pozivaju. Prenosili su to što su oni živjeli tim ljudima. I onda su ti ljudi koji bi to prihvatali bili spremni isto da rade kao oni što ih pozivaju, to jeste isto kao i oni što rade.